gostov pobjedničkih poena košarkaškog kluba Dubrovnik za prolaz u treće kolo Kupa Krešimira Ćosića, no nije to bila lagana pobjeda, Kaštelani su ih zabili 93. Zaključak svega, najvažnije je da se počela igrati košarka. Ja sam zadovoljan sve općenito jer skupili smo se, nije lako krenuti u prvu utakmicu, otvorili smo i nadam se da će protiv sad Cetine u nedjelju biti dosta lakše. Sve su četvrtine bile gotovo izjednačene, osim druge u kojoj je Dubrovnik postigao 32 poena, gosti 14. Ipak je prva utakmica prečki koja nešto znači, Kup je, ali ono, teško smo se malo umeli. Druga četvrtina, stvarno smo dali sve od sebe, vukli smo kako inače znamo kontre, igrali smo dobro obranu i to nas je izvuklo prvo poluvrijeme. Drugo poluvrijeme, treće četvrtine, malo smo pali, ali ono, to je sve sitnica, ali digli smo se, izvukli smo do kraja, tako da evo. Pa nema tu puno šta za reći, oni su, ima dovoljno kvalitetnih igrača da sami shvate o čemu se radi, jer ako popustimo da će se rezultat lagano istopiti. Krenuli smo malo laganije u poluvrijeme što su oni iskoristili, ali evo, brzo smo se vratili i zadržali do kraja rezultat. Prva utakmica centra Domagoja Vrkića u dresu Dubrovnika bila je i više nego uspješna, postigao je 21 poen. Poen manje imao je Nikola Došen, no išlo je i Vodopiji koji ih je postigao 16, Raguš 15, a Šimović 12 poena. Kod gostiju su najbolje gađali Ivan Svalina i Frane Marasović, svatko po 16. Kup utakmice dobra su uvertira za nadolazeću sezonu prve muške lige koja počinje 10. listopada i to domaćom utakmicom protiv Kvarnera. Dobre pripreme utakmice praktički za početak sezone, imamo sad iduću subotu Cetinu i onda ako dobijemo to imamo još jednu prije sezone na utakmicu, tako da vidjet ćemo, stvarno super jer nismo igrali skoro 6 mjeseci, tako da dobro će doći. Dobro će doći i ljubiteljima košarke, no samo da se što prije vrate na tribine Gospodinog polja.